U nastavku vijesti srdačan pozdrav upućujem našem gostu Kristijanu Šmitu, visokom predstavniku u Bosni i Hercegovini. Gospodine Šmit, evo veliki dio vašeg izvješća Vijeća sigurnosti UN-a posvećen je, kako ste i sami naveli, secesionističkim prijetnjama i retorici dužnosnika entiteta Republika Srpska, posebno Milorada Dodika. Pozvali ste Vijeće sigurnosti da to ozbiljno shvati. Kako ćete vi odgovoriti na to? I was, thank you, very confident that so many responses in the Security Council. Bilo mi je jako drago da čujem da je puno komentara u Vijeću sigurnosti bilo u pravcu da se zaista trebaju shvatiti ozbiljno ovakve situacije koje imamo i da one nisu uperene protiv Republike, odnosno usmjerene protiv Republike Srpske, nego da se jednostavno radi o tome da je nemoguće provesti segregaciju jer bi to utjecalo na same temelje Daytona i utjecalo bi na budućnost građana Republike Srpske koji bi završili u potpunoj izolaciji. Tako da mi je bilo izuzetno drago, evo još jednom kažem, da je ovo nešto što je na dnevnom redu i što se razumije, jer se ne radi samo o retorici Milorada Dodika, nego se radi o temi o kojoj zaista moramo ozbiljno razgovarati i očekujemo, uključujući i mene, da će biti spremnosti da se razgovara, ne samo sa osobama kao što je gospodin Dodik, nego i da se razgovara generalno o ovoj temi. Kako u tom svjetlu onda komentirate postupak predsjedateljice Cvijanović na sjednici Vijeća sigurnosti, odnosno njezino napuštanje sjednice? Maybe you accept that I am not commenting this. Ako mi dozvolite, ne bih želio komentirati taj potez. Mislim da to samo po sebi dovoljno govori. U izvješću navodite kako još nije ispunjeno 5 ciljeva i 2 uvjeta što bi dovelo do prestanka međunarodnog nadzora u Bosni i Hercegovini. Evo, u kojoj fazi je, kako vi ocjenjujete, ispunjavanje tih uvjeta? Thank you. I think that we have with the issue of state and defense property. Mislim da sada radimo na jednom pitanju koji se tiče tog programa, a to je državna i vojna imovina i jako je važno da se to pitanje ne politizira. Sve druge zemlje koje su bile nekada dio bivše Jugoslavije su uspjele riješiti ovu temu i riješiti ovo pitanje. Dakle, utvrdili su kome pripada nekadašnja jugoslovenska imovina. Zašto ne bismo mogli pronaći način da to riješimo i ovdje u Bosni i Hercegovini, gdje sam rekao da mislim da bi trebali imati jednu fair raspodjelu između države, entiteta, Brčko-distrikta i kantona kao i općina i onda bi to trebalo biti ugrađeno u državne zakone kao što je to predviđeno Ustavom. Ja zaista ne razumijem zašto se ovo pretvorilo u jedan ovakav problem, jer mislim da je ovo jedno više tehničko i praktično pitanje nego pitanje koje se evo na ovaj način pokušava politizirati od strane nekih ljudi iz Banja Luke. Što za vas praktično znači to kada kažete fair raspodjela imovine između entiteta? Evo, ja, na primjer, dolazim iz jedne savezne države i obavljao sam dužnost također ministarsku kada smo pokušavali da riješimo situaciju sa istočnom Njemačkom, odnosno da riješimo pitanje imovine koja može i treba biti korištena i ko će imati zapravo pravo da donosi tu odluku da li će se imovina
koristiti na ovaj ili na onaj način ili da će se koristiti od strane nekih privatnih subjekata. Ne bih sada želio ulaziti u detalje, mislim da je potrebno da se sjedne zajedno i razgovara. Ako ste u situaciji da napustite prostoriju kada se ova tema pokrene, onda sigurno nećete riješiti pitanje. Dakle, ja sam apsolutno uvjeren da možemo pronaći rješenje za ovu temu i za ovo pitanje i da možemo naći rješenje u roku od godinu dana. Mislim da je potrebno znati kome šta pripada kako bismo imali mogućnosti da otvorimo prostor za investicije, što trenutno nije moguće, jer ako ne znate ko je vlasnik ili tko je nadležan za neku imovinu, jako je teško naći investitore. Zato trebamo pronaći rješenje. Mislim da je ovo pitanje riješeno širem Europe, ne vidim razloga da ne bude riješeno i u Bosni i Hercegovini. Ostaćemo još kratko na ovoj temi. Dakle, u kojoj fazi su ovo pripreme zakona o državnoj imovini? Je li obveza stručnjaka da u pripremi zakona poštuju presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine na koje se pozivate i u svojim odlukama? Prije svega radi se o pitanju koje je u okviru mog mandata, a ja svoj mandat shvatam ozbiljno. Ja sam zatražio pomoć i zatražio sam da se angažujemo u rješavanju ovog pitanja. Ja ne želim da donesem odluku sam, nego zapravo nudim da sada sve institucije na jednom pragmatičnom nivou, dakle na stručnom nivou, pokušaju doći do nekog rješenja, odnosno da identificiraju rješenje. Stručnjaci imaju slobodu da sugeriraju sa svoje strane šta misle da bi trebalo biti dobro rješenje, dakle niko im ne daje nikakve sugestije, niko ih nije poslao, oni rade samostalno, oni su sada započeli ove procese na ekspertnom nivou, imali su sastanke u protekle dvije sedmice, bilo je dosta pomoći i angažmana i na domaćem i međunarodnom nivou i ja bih zamolio da se dozvoli stručnjacima da urade svoj posao, a da za par mjeseci onda vidimo dokle se došlo i kakve su mogućnosti koje su oni utvrdili i kakve su mogućnosti koje će imati vlade i parlamenti da na osnovu njihovih sugestija donesu odgovarajuće zakonske odluke. Gospodine Schmidt, evo u svojem izvješću govorili ste i o negiranju ratnih zločina i genocida. Smatrate li da će dodatna edukacija tužitelja biti dovoljna da profunkcioniraju izmjene zakona vaših prethodnika? Yes, I think so. Da, mislim da hoće. Ali vjerujem da je važno da vidimo kakva iskustva imaju međunarodni tužioci i u ovoj oblasti i zbog toga sam pozvao da se formira jedan poseban tim koji će se baviti pitanjima govora mržnje i negiranja genocida kako bi dakle imali jednu konferenciju koja se planira organizirati u Nürnbergu u oktobru, gdje će biti gospodin Bramac, odnosno dakle tužilac iz Haškog tribunala zajedno sa odgovarajućim i nadležnim osobama iz Ujedinjenih naroda i drugih institucija kako bi evo i na toj konferenciji vidjeli može li se nešto učiniti i može li se poboljšati situacija. Odnosno, želimo vidjeti da li se može osigurati lakše procesuiranje ovih predmeta zbog toga što mislim da to sada nije slučaj, ali sam prilično uvjeren da uz pomoć pravnih stručnjaka i uz osnove koje nam je dao takozvani INSKOV zakon možemo pokušati da ovo pitanje riješimo, ali bih želio da čujem iskustva i razmišljanja stručnjaka u ovoj oblasti. Ali definitivno moramo ići u pravcu da govor mržnje i negiranje genocida
ne budu prihvatljivi, da se ti predmeti i slučajevi moraju procesuirati i iz jednostavnog razloga jer su žrtve već dovoljno propatile i mi moramo sa svoje strane poduzeti nešto da im se pomogne. Kako se suočavate s tim da vas Rusija, stalna članica Vijeća sigurnosti, ne priznaje za visokog predstavnika? Kina traži da vaš rad odobri Vijeća sigurnosti. Čuo sam o tome, čuo sam izjave i 13 drugih zemalja članica Vijeća sigurnosti, Amerika, Japan, Francuska, Ujedinjeno kraljevstvo, Ekvador i druge države koje su također dale svoje izjave u tom smislu, tako da, mislim da se o ovoj temi razgovaralo na vrlo razumnim osnovama i imam dosta podrške. Evo, želim još jednom spomenuti da visoki predstavnik nije jedna trajna funkcija koja će trajati vječno, nego zapravo visoki predstavnik treba da pomogne razvoj zemlje i nisam vidio do sada da postoje neke inicijative, vidio sam samo neke izjave, tako da mislim da postoji dovoljno dobra osnova da za mene da nastavim ovim putem uz podršku koju imam. Vratit ćemo se još jednom na izvješće u kojem ste, među ostalim, kratko spominjali vjerske čelnike i to u ne baš pozitivnom kontekstu. Što im to konkretno zamjerate? Mislim da postoji potreba za međuvjerskim, međureligijskim dijalogom. Kao što sam rekao, vjerski lideri su osobe koje su obično vrlo bliske osobama koje su na njih zapravo oslanjaju, koje dijele svoja razmišljanja, nade, osjećaje i strahove s njima kao vjerskim liderima. I posebno moram spomenuti Reisa Ulemu s kojim imam jednu regularnu razmjenu mišljenja i mislim da sam i govorio i razgovarao i s njim između ostalog da građani Bosne i Hercegovine, Bošnjaci, pripadnici muslimanske vjerske zajednice imaju neke strahove jer žele jednu sigurnu i mirnu budućnost. Ja mislim da moramo naglašavati stalno da su nam vjerske vođe potrebne u ovom kontekstu da sjednu i razgovaraju, da vode dijalog i zato izuzetno cijenim one koji su krenuli tim putem i nadam se da će vjerske vođe koje su jako važne ličnosti zajedno sa svojim timovima, tu mislim i na patrijarha iz pravoslavne crkve i katoličkog nadbiskupa, biskupe i Reisa, kao i neke nivoje regionalne saradnje, da će nastaviti svoje aktivnosti i svoj dijalog jer je to od izuzetne važnosti, ne zbog toga što imamo tako puno vjernika, nego zbog toga što ne možemo razočarati ljude i građane. I ovo je neka vrsta poziva njima, dakle, da se uključe u dijalog. Evo, za sam kraj ovog razgovora želim vas pitati kako vam iz ove perspektive izgleda situacija, je li došao kraj vaših intervencija ili ste spremni i dalje donositi odluke? Hvala. Ako pogledate ove intervencije koje sam imao, dakle, imate stvari gdje se zaista morala donijeti odluka, a s druge strane, cijelo vrijeme
sam nastojao da se stvari ipak rješavaju na nivou skupština, odnosno parlamenta, kao što su bile odluke 27. 28. aprila. I zapravo ove odluke koje sam donosio bile su u nastojanju, dakle, da donesemo odluku koja će osigurati dovoljno vremena lokalnim organima da nađu rješenje, kao što sam učinio u slučaju Ustava Federacije. Ja bi zaista bio sretan i zadovoljan ukoliko ne bi bilo potrebe za mojim reakcijama i mojim intervencijama, ukoliko bismo zaista implementirali program 5+2. Ako ima potrebe za moju podršku i pomoć, ja sam spreman, ali zaista bih volio da ne bude potrebe za tim i da imamo jačanje odgovornosti na lokalnom nivou i odgovornosti domaćih aktera. Dakle, ne mogu govoriti unaprijed hoću li donositi odluke, ali sve odluke koje donosim u okviru institucionalnog okvira i to je ono što lično preferiram. Gospodine Schmidt, hvala vam lijepa što ste izdvojili vrijeme i što ste govorili za Al Jazeeru.